Kolega predstavnik Marko Vučetić. Zahvaljujem. Čitavo popodne raspravljamo o nečemu što nije tema dnevnog reda, ali je iznimno bitno za javni život grada Zadra. A to je na što se mi možemo fokusirati i na koji način promišljamo javni život grada Zadra putem institucija za koje smo zaduženi. Mi smo zaduženi za kvalitetu rasprava u gradskom vijeću, ali smo zaduženi za uredno funkcioniranje institucija u koje mi imenujemo članove upravnih vijeća. Jedna od takvih institucija je znanstvena knjižnica u kojoj je, zahvaljujući sadašnjim članovima upravnog vijeća, narušeno ovo načelo da se vodi računa o dobrom životu, o javnom životu grada Zadra i o zdravlju institucija. U ovu instituciju, zahvaljujući upravnom vijeću, makar prema jednoj članici upravnog vijeća koja sjedi među nama i o kojoj možemo govoriti, nastanilo se nešto što se u literaturi naziva banalnost zla. Kolegica Bakmaz predstavlja lice banalnosti zla. I to treba jasno izreći. Bez vrijeđanja, Marko. To nije vrijeđanje, to je nešto što u literaturi postoji. Sad ću vam reći što je to. Kad se na razini birokratske neopterećenosti i hinjenosti da se poštuje zakon, čini šteta institucijama, čini šteta ljudima, čini šteta gradu. Kolegica Bakmaz s ovim upravnim vijećem je upravo to napravila. Ako imate dvije kandidatkinje, ne zanima me koje su, ne zanima me što su, nego zanima me kakav im je životopis i jesu li pogodne za znanstvenu knjižnicu koja će se uostalom i prema vašim nekim hinjenjima trebati preseliti u sveučilišnu knjižnicu, iako ja kao pročelnik odjela za filozofiju i član senata sveučilišta u Zadru bih imao nešto o tome reći, ali ću reći na senatu kad o tome bude točka dnevnog reda i neću sad raspravljati o tome. Ako se radi čak i o sveučilišnoj knjižnici, recite mi na koji način bi to mogla provesti vaša kandidatkinja Klapan. Radi se o potpuno neambicioznoj kandidatkinji koja u stručnom smislu nije napredovala. Imamo kandidatkinju koja je u stručnom i znanstvenom smislu napredovala, koja je vodila nekakvu viziju, koja je uspjela ostvariti praksu vizije, a vi u njoj vidite samo pokorenog, zločudnog člana SDP-a. Ko to vidi? To vidi banalnost zla. Zato pripadate politikama banalnosti zla koje je opisala Hannah Arendt. Ovo nije vrijeđanje, nego je ovo neinformiranost onih koji ne znaju što je banalnost zla. Banalnost zla je ono što vidim na licu, u djelovanju kolegice Bakmaz. To je banalnost zla. Banalnost koja oduzima život institucijama. Mi želimo, i zato je žurno, zato je hitno, da kažemo kako je ova točka bitna. Ova točka je prijelomna, ne da bi se ovdje sad pokazala destruktivnost nekadašnje vladajuće, dosad neopterećeno vladajuće garniture u Zadru, koju je Zadra ubacila duboko i daleko ispod razine Šibenika. Mi Šibenik u kulturnom smislu možemo promatrati i za Šibenikom žaliti. Drago mi je što Šibenik napreduje, jer u Šibeniku ne postoje osobe koje u institucionalnom smislu, u jednoj takvoj birokratskoj neopterećenosti, provode politike banalnosti zla. S tim se mi suočavamo i zato smjenjujemo ovo upravno vijeće. Smjenjujemo ovo upravno vijeće zato što u njemu sjedi i kolegica Bakmaz, koja tu ne bi smjela sjediti. Ako ne znate što je banalnost zla, reći ću vam, jer ste zaboravili na to. Banalnost zla je jednoj obitelji oduzela kafić. Taj kafić se zove Kolona i u tom kafiću sad stoluje nova obitelj koja upravlja ovim gradom. I mi trebamo, zbog žurnosti toga da prekidamo te politike koje su nam postale tajne, opterećujuće i za život grada gušuće politike, mi ih trebamo prekinuti. Prekidamo ih upravo ovim činom. Činom da razrješujemo članove upravnog vijeća, ne zato što su dobro radili, nego zato što nisu dobro radili, zato što nisu razvili javni pogled i zato što su demonstrirali
pripadnost toj birokratskoj strukturi banalnosti zla umjesto znanstvenoj knjižnici koja će se razvijati, a ne koju ćete negdje nekome utopiti i zato uštedje 3,5 milijuna Vrime. Kuna. Zahvaljujem. Povreda poslovnika, Dado Burčul. Prvi. Tako ide po... Ja mislim svaka čast banalnosti zla i to što ste vi pročitali, to je možda za 16. stoljeća, vidim da bi ženu ispalili možda, ali tražim stanku, predsjedniče, 10 minuta. Ne, tražim stanku od 10 minuta. Moram to dati. Obrazložit ću. Jer moram dati, ja malo prije. Mislim da, pardon, Dado, od srca. Ne, zbog vrijeđanja neću, ne moramo se dogovoriti što ćemo li nastaviti, ovo. A da li moram odobriti? Mislim, imali smo već dvije stanke i sve u redu, imali smo dvije stanke i jedan prekid, nećemo završiti nikad. Je li moram odobriti? Ne odobravam stanku, idemo, replika, gospođa Bakmans. Pitao sam što mogu, što ne mogu, dakle ne odobravam. Gospođa Bakmans, replika. Idemo završiti ovu točku, pa ko što onda stanku se u redu. Ova točka do kraja. Predsjedniče, okay, ovo vama ostao mobitel. Iznenađena sam koliko ste me izvrijeđali. Ali me niste uzrujali. Sad mi je jasno da je, zašto su vaša područja interesa nihilizam, apsurd i tako te teme. Dobro, ne znam što ste mislili s tim reći kad ste me nazvali banalnosti zla. Ja bi samo, nekako mi se čini da se ova, neću se previše osvrtati na ovu vašu predstavu, ja bi samo na samom kraju, čini mi se da ide kraj ova rasprava, evo uzela sebi za pravo da kao jedna od troje članova upravnog vijeća da naglasim da smo mi časno i odgovorno radili svoj posao sve ovo vrijeme. Gradsko vijeće nije izglasalo gospođu Klapan za ravnateljicu i to je u redu. Upravno vijeće je procijenilo da je u ovom trenutku za tu instituciju najbolje, najjednostavnije, najtransparentnije, kako god hoćete, eto taj izraz je vrlo, vrlo popularan, a o žurnosti sam se već očitovala malo prije, jel? Da VD bude gospođa Senkić-Klapan, mislim da tu ništa nije loše. Natječaj bi se raspisao ili za 15 dana, ili za mjesec, ili za 6, ili za 10 mjeseci, znači maksimalno godinu dana. Isto tako se mogu javiti i mogli su se javiti svi ljudi i kandidati. Ali dobro, ako gradsko vijeće misli da će nova tri člana upravnog vijeća voditi bolje i kvalitetnije, vrijeme će pokazati. Eto, predsjedniče, još jednom, evo, hvala na ovim uvredama. Izvrijeđali ste me bez temelja. Vrlo filozofski, kao što sam rekla na samom početku, ali dobro, to je vaše pravo, vaše... autoritet kao predsjednika, džentlmena, kako god hoćete. Eto, hvala vam lijepo. Replika, odgovor na repliku. Ne znam zašto se vrijeđate na nešto što postoji u literaturi, trebali ste biti zahvalni. Zbog toga, jer se nadam da ste pročitali, ako niste, poslat ću vam knjigu. Ipak ste vodili knjižnice ili knjižnicu, ipak ste završili studij književnosti, a da vam odam jednu tajnu. Baviti se nihilizmom i pesimizmom u Hrvatskoj, zahvaljujući strukturama kojima vi pripadate, znači imati nepreslušno vrelo izvora. Zato se tim bavim. Ja nisam onaj koji provodi nihilizam i pesimizam, to provodite vi. Ja uočavam nihilizam i pesimizam i zbog toga sam vam to rekao, ono što vam je davno trebalo biti rečeno. Da, to ste upravo vi, sve ono što sam vam rekao.